Uvaženo radno predsjedništvo, dame i gospodo, dragi prijatelji, nadam se da sam među prijateljima. Obzirom da je gospodin predsjednik uglavnom sve rekao, ja ću vodeći računa o činjenici da večeras reprezentacija Hrvatske igra protiv Islanda biti vrlo kratak. Naravno, želim reprezentacije Republike Hrvatske uspjeh, plasman na svjetsko prvenstvo, finalni susret sa Bosnom i Hercegovinom, pa kogod pobjedi, naš su pobjedi. Meni je posebno zadovoljstvo vidjeti ovdje veliki broj mladih ljudi, ja ću se danas obratiti samo mladima. Mi, muzejske starulije i fosilizirani ostaci prošlosti, očigledno smo preživjeli svoje, na vama ostaje. Čuli ste iz katekizma Katoličke crkve riječ dostojanstvo. Jedan od temeljnih ciljeva ove stranke je da se vrati dostojanstvo svakome od vas. Vi ste za svoje roditelje blago. Vi ste za naše društvo također blago. Svako od vas može biti Einstein, svako od vas može biti književnik, svako od vas može biti inženjer, ali do sada niste imali šansu. Stranka Pravde i povjerenja neće zapošljavati Dajčića, Tečića i ne znam nijakoga, neće nikome davati i nuditi ministarske pozicije, ali će vam dati šansu. Pridružite nam se i kad nam se pridružite, omogućit ćemo vam da budete dostojanstveni. A dostojanstven je samo onaj koji ne mrzi, koji nije ksenofobičan i koji zna što u životu hoće. Mlada gospodo, molim vas lijepo, vodite računa da ne budete opterećeni mržnjom, jer ako ste opterećeni mržnjom, sadašnji vlastodršci time od vas prave buduće vojnike za neke buduće ratove u kojima ćete vi izginuti za neke nove tajkune i neke nove prodavače magle. Nemojte to sebi dozvoliti, suviše ste nam dragoceni. Hvala vam lijepo.